Lijep pozdrav dragi gledatelji i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ususret Slavonija Festu CMC 200. I danas vam otkrivamo dva nova domaća imena koja vas očekuju 25. i 26. kolovoza u Slavonskom Brodu. Radi se o grupama Markiz i Bang Bang. Grupa Markiz vratila se na domaću scenu nakon pauze od čak 2 godine. Izdali su mnoge nove pjesme koje publika već prihvatila i zavoljela. A što očekuju od svog nastupa u Slavonskom Brodu, pogledajte u nastavku. Poznatih imena koja će nastupiti na drugom izdanju Slavonija Festa CMC 200 upisao se i poznati zagrebački rock'n'roll band Markiz. 26. kolovoza predstavit će se Brođanima i svim posjetiteljima ovog festivala, a nama su otkrili što očekuju od nastupa. Mi očekujemo da ćemo predstaviti našu novu pjesmu koja treba izaći otprilike krajem 8. mjeseca. Naravno, zabavit ćemo se dobro, naši nastupi su uvijek malo onako žešći nego što ljudi zapravo očekuju da jesu, jer to na radiju malo drugačije zvuči, tako da mislim da očekujemo jako dobru svirku. Jedna od pjesama koje će Markiz odsvirati u Slavonskom Brodu je i njihov novi singl kojeg planiraju objaviti na jesen. Novi singl koji ćemo promovirati kroz jesen se zove Sve što sada želim. Zato smo već snimili spot i već ga držimo zaključenog jedno 6 mjeseci, zato što smo htjeli izaći... Ne želimo pustiti da drugi čuju. Osim novog singla, Markiz svojoj publici na jesen priprema i brojna druga iznenađenja. Veliki koncert u 10. mjesecu, ali i izlazak njihovog novog 3. studijskog albuma. To će biti sve ove stvari koje smo do sada već pustili van, plus neke koje se još kuhaju, koje su u izradi. Znači, tu nam puno pomaže naš dragi producent Ivan Božanić, koji je donio jedno osvježenje u naše redove. Tako da se veselimo s izlaskom albuma, veselimo se koncertnoj sezoni na jesen, tako da očekujemo još nekakve novitete, jedan veliki koncert se sprema za 10. mjesec, a o tome ćemo vas obavijestiti naknadno. Ovo je predaja, ja, gdje počinješ ti. Ovo je predaja, ja, gdje počinješ ti. Ovo je predaja, ja, gdje počinješ ti. Završavam ja, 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 ja. Opet smo posrnuli. Posljednji singlovi Markiza oduševili su sve poklonike ovog benda. Markiz se na domaću scenu vratio pjesmom Predaja, koju su snimili u suradnji s Remi iz Elementala, a izgleda da im je pauza od skoro 2 godine itekako godila. Malo smo se razišli pa smo se opet sastali i to je to. Nikakvih tu nema prevelikih priča niti. Zapravo ne znam o čemu bi posebno pričao, doslovno je tak bilo. Ne? Valjda smo ušli u nekakvu bili kolotečinu koje nam je malo dosadilo to sve skupa i zamorili smo se, a evo sad smo opet spremni i svježi. Prva večer Slavonija Festa CMC 200 25. kolovoza rezervirana je za rock maraton, na kojem se predstavljaju mladi bendovi i izvođači. Pa svaka takva inicijativa je dobro došla. Da se bendovi koji nemaju izdavača, koji imaju malo nekakvih prilika da se pokažu široj publici, ovo je fantastična manifestacija. A vi svakako u svoje kalendare upišite 26. kolovoza i u Brodskoj tvrđavi poslušajte grupu Markiz. Bog svima, mi smo Markiz i pozivamo vas sve 25. i 26. kolovoza na Slavonija Fest CMC 200 u Slavonskom Brodu. Želi dan, da ti bude blizu, da mu budeš blizu, još jednom nizu. Želi dan, da ti bude blizu.
Vidjeli smo što grupa Markiz priprema svim posjetiteljima Slavonija Festa CMC 200. A ove godine na drugo izdanje festivala vraća se grupa Bang Bang. Oni su prošle godine nastupili na prvom izdanju i bilo im je sjajno, zato su se odlučili vratiti i ove godine. Kako im je bilo i što pripremaju ove godine, pogledajte u prilogu. Zagrebačka grupa Bang Bang nastupila je na velikom stejđu na prvom izdanju Slavonija Festa CMC 200. Moram pohvaliti apsolutno organizaciju što Croatia Records, odnosno CMC-a i Slavonskog Broda kao grada, kao turističke zajednice. Mi smo se jako ugodno i lijepo osjećali, bili smo lijepo smješteni, lijepo smo se provodili, probe su sve išle po planu, nastup je bio izvrstan, druženje s kolegama, s publikom, iza toga after party, stvarno jedno lijepo ljetno druženje i drago mi je da
se ne događaju samo lijepe stvari na moru, već se i na ovom kontinentalnom dijelu Hrvatske događaju neke stvari za vrijeme tih, recimo, turističke sezone. Tako da u svakom slučaju podržavam, lajkam CMC 200. Ove godine Bang Bang će, kao i ostali izvođači, izvesti tri pjesme. Najnoviji singl Kako stoje stvari, u kojim se pridružio Saša Antić iz TBF-a. To je apsolutno odličan potez, jer znaš, ono najgore je to, svirati jednu pjesmu. Prvenstveno, zato hvala Bogu, svira se uživo i onda dok se sve to praktički duže traje izmjene bendova, te tehnikalije, nego sama pjesma, i taman ono na zadnjem referenu, znaš, se tek uživiš i ono, aj, ja bi još malo. Tako da, evo, mislim da tri pjesme su taman, ono, odlično. Da se ono osjeti cijela atmosfera, publika i sve. Osim odlične svirke, Bang Bangovci ove godine pripremaju i poseban scenski nastup. Od našeg nastupa ove godine možete očekivati i rap dio. Mislim da nam se neće pridružiti Saša, tako da će netko iz benda imati zapravo premijeru u Slavonskom Brodu. Biće male koreografije, ali nećemo vam otkriti kako ćemo plesati, to ćete vidjeti na licu mjesta. I ove godine svi izvođači u Tvrđavi Brod nastupaju uživo, uz vrhunsku produkciju, audio opremu, scenografiju i rasvjetu, što garantira nezaboravnu glazbenu koncertnu poslasticu u trajanju od više od 5 sati. Koliko sam ja shvatio, nije slučajno da je baš Slavonski Brod odabran za CMC 200. Brod, kao i većina Slavonije, je baš onako rokerski nastrojen grad, tako da tu nema problema, stvarno publika je fenomenalna i mislim da su oni itekako željni dobrog rock'n'rolla. Zapravo taj prostor gdje se održava CMC 200 je nevjerovatan i naći se zapravo u tom jednom malom dijelu, povijesnom dijelu, i imati priliku tamo svirati stvarno super. Evo, stvarno I čak nije prevruće toliko. Valjda sala je blizu, pa se to nekako... Je, baš je ugodno i nema potrebe za nikakvim rashladnim uređajima. Zato će atmosferu u Brodu i ove godine zagrijati odlična glazba. Pozdrav svima, mi smo dio benda Bang Bang i ovim putem vas pozivamo da obavezno dođete 25. i 26. kolovoza na CMC 200 u Slavonski Brod. Vidimo se, mi smo sigurno tamo. Zašto je teško biti normalan, a lako ostati glup? Možda je lijepo biti naivan ili samo prave celu. Yeah.
se može se dok traje, traje. Štere se, loče se, urlaj laje. Smije i plače, spaja kraj sa krajem. Vrti se ludo, gradi selo. Jajce na konče me pršut na čelo. A kad dođe gazda naplatit, Bog će platit, a narod pozlatit. A ja ne živim da radim, radim da živim. Treba mi nešto da se smirim. Živim da sviram, od toga ne živim, ne, ne. I ne mogu s time da se pomirim. Bilo je to sve od današnjeg izdanja emisije Ususret Slavonija Festu CMC 200. Budite s nama ponovno za točno tjedan dana u isto vrijeme jer vam otkrivamo i neka druga imena koja vas očekuju na nastupima u Slavonskom Brodu. Bog!